Pet stopova, pet, pet koraka na boguminskem putu. Bog je absolutno dober. On nima dodira sa zlom, on ne šale zlo, on ne koristi zlo kot neki alat za test. On tebe ne kažnjava sa zlom. Dakle, naš sve nema nikakvog dodira sa zlomom je apsolutno dobar prepisivanje bogu zlih crta je po nama velika laž hula i razlog krize duhovne i svjetovne u kojoj u se nalazi čovječanstvo druga teza ili drugi korak bitan je da čovjek izvorno bezgrešan. On je bio polubog, božanstvo, savršen, čisti, nalik anđelu, ali bio je izložen kvaru, jeste primio u sebe određene negativne crte, što ga opet ne čini fatalnim grešnikom. on se može od zla osloboditi, on može postati savršen i to je njegov konačni zadatak tu dolaska na zemlju. Treći korak na bogomilskom putu ili treća teza koju treba prihvatiti je ta da ovaj svijet je pomješan. Za ovaj svijet mi ne možemo reći da on je 100% od Boga zato što ovdje je puno nepravde i principi po kojim djeluje ovaj svijet, čak i priroda za nas je nebožanski. Ne može jedno biće jesti drugo biće i u tome se vidjeti neka božanska ruka. To za nas nikako ne pije vodu. No, s druge strane, mi ne možemo reći da ovaj svijet je kraljevstvo džavla. Da je knez ovoga svijeta je potpuno zauzeo zemlju. Ne, ipak na zemlji ima i dobre životinje, dobrih bića. Ima i dobrih e, crta i u ljudima, i u društvu, dobrih ideja. I konačno se sve svodi na pomješanost i u različitim aspektima, u različitim segmentima, proporcija prisutnosti do, boga i džavla, dobra i zla, je različita. U nekom čovjeku je više boga, u nekom je manje boga, u jednoj životinji, poput leptira, je više boga, u nekom škorpionu manje boga ili ga skoro nema. Znači, pomješanost ili kako su govorili naši preci francuski katari nejednoznačnost neočiglednost nema boga očiglednog nema ni đavla očiglednog osim nekih e, izuzetaka a većinom sve je onako nesigurno neizmješano što trebaš proučiti spoznati i tek onda donijeti mudri promišljeni zaključak i još dvije bitne teze, dva bitna koraka na bogumilskom putu, što opredjeljuje i definira bogumila danas. Četvrta, četvrti korak je taj da proročka objava se nastavlja. Ona nije se prekinula sa Kristom, kako tvrde kršćani, i što negiraju naravno judejci. Ona nije se prekinula ni sa Muhamedom, sa čim možda neće se složiti većina naše muslimanske braće. Ta proračka objava se nastavlja i danas Bog govori preko djeda Ivana. On je savršeni, savršena posuda božanskog otkrivenja. Preko njega se spustilo na zemlju mnoštvo nebeskih svitaka koji su sabrani i uređeni u jednu zbirku od 150 svezaka. I da Bog da još ih toliko se izda. I peta teza koju bi vam danas predložio za promišljanje je sljedeće u spasenju svijeta ili preobrazbi svijeta sad tko koju riječ više voli neka si odabere ili u spasenju ili u preobrazbi svijeta ključnu ulogu igra boginja majka e sad to tako zvuči sve jednostavno pet teza koji, s kojima Bogumil počinje. Po čemu se Bogumil razlikuje od prvog svog susjeda pravoslavaca, katolika, muslimana, judejaca, budista ili ostalih. Što ga čini baš Bogumilom? Da ponovim kratko. Bog je apsolutno dobar i nema dodira sa zlom. Dva. Čovjek je izvorno bezgrešan. 3. Ovaj svijet je pomješan. Četiri. Proročka objava se nastavlja i danas Bog govori preko djeda Ivana i peta u preobrazbi svijeta ključnu ulogu igra boginja majka. Naravno, ovih pet stupova ne pojašnjavaju svu bogatu duhovnu riznicu koju mi danas, Bogumili, koristimo, niti može. I to je samo neki početak i svaka teza vredi vremena i napora da se pojasni i da se pokuša shvatiti. I ja vas pozivam možda više na dijalog, ne bih htio biti sada monopolist vremena, i više bi volio da se vi uključite u razgovor, i prokomentirate možda ovih pet teza, možda dodate još neke. Počevši od Boga. Kad mi kažemo Bog, mi e, Boga doživljavamo kroz četvorstvo. Četiri glavna e, božja djelovanja. To ne trojstvo, koje niko ne može pojasniti od e, onih laika koji su prošli vjeronauk nego... Četvorstvo kako Bog djeluje. Djeluje najprije. Znači, je nazovem a onda ćemo pojasniti. Bogotac, bog majka, bog dijete, bog duh. To su četiri glavne emanacije Boga, od očitovanosti Boga ili Božih nastupa kako On nastupa. Bogotac, otac iz kojega izbije prvotni impuls stvaranja, života, svjetlosti, milosti i svega što načinjava njegov božanski dobri svemir. Dakle, sve dobre božanske neke koncepti ili vrijednosti proizlazu od Oca, Boga Oca. On kao neka, neko, neki praizvor toga uključno sa duhovnom voljom, snagom, nekom borilačkom, borilačkim aspektom i tako dalje. Zatim slijedi Bog majka. Bog majka koja svemu daje oblik i brine se za ono čemu daje oblik. To je ona rađa. ono što je izašlo iz očeva srca, majka mu da formu. Rodi. Anđele, duše, svjetove, planete, dimenzije, živa bića, duhovna bića, nebeska bića o kojima mi ne možemo, za koje ne možemo primijeniti uopće nikakav zemaljski zemaljsku crtu to se izgleda očito drugačije jer svemu oblik daje majka i onom što, čemu je dala oblik što je rodila brine se od adoze kao brižna grlica lebdi raširenih krila čuva sluša što treba pomaže tu je uvijek na dohvat ruke treće Bog dijete. Toga nema nigdje. Takvog pristupa Bogu nema nigdje. Isusek na Božić. To nije Bog dijete. Bogo dijete ili Bog kao dijete je oznaka Boga koji se stalno rađa. Koji se stalno rađa. Bog koji se rađa. To je paradoksalna jedna ideja, jedna miso, jedan pogled na Boga, za razliku od onih koji kažu Bog je vječan, pravječan, prastari i apsolutan, nepomičan, nedostižan, nedokučiv. Mi, Bogumili, tvrdimo da Bog, božanstvo, se stalno rađa iznova. On se stalno obnavlja i ponaša se kao djete dijete naivno dijete uh, puno interesa za spoznajom otvoreno neposredno razigrano i sve, od, sve što kod nas sve asocijacije koji se kod nas m, povezani s, sa djetetom to možemo slobodno prenijeti i na Boga dijete. Znači, to može biti Bog sin, može biti Bog kćer, i to nije samo Isus, nego svaka duša, ali i ne samo čovjek, nego svako živo biće, jest to Bogo dijete. Žedno majčinog mlijeka, žedno očevog poljupca i zagrljaja, to je Bog i četvrti četvrti nastup boga je bog duh duh koji ispunjava sve koji spajava sve koja je gravitacijska snaga i životna, životna energija u, u svemu što je nastalo iz našega boga čovjek prvotno je bio pun duha on je gledao očima duha, čuo sluhom duha, on je govorio duhom, on je postupao po duhu, ali više ne. Više ne. Taj duh je, toga duha je izgubio. Taj duh je bio istisnut. I sam kapacitet čovjekova srca se smanju jako pa duh ne može ni boraviti u, u njemu. On može na trenutke onak kolahor čovjeka ozariti i on stane na trenutak i doživi neku enigmu, blaženstvo, neki ispad iz vremena i prostora i i sav se smrzne od od od, od milosti od, od lahora božje blagodati ali to potraje koliko minut dvije sat on već nakon par sati i sa nostalgijom sa nekom um, dugom prisjeća trenutka kada kada osjetio lahor duha a bio nekada sad kada otvoreno je pitanje, bio je pun duha i duh je bio neodstupan od njega. On je bio stalno u njemu. Ovo stanje od kojega čovjek skoro pada u nesvijest i, i sretan i presretan ovih e, dodira duha, bile njemu non-stop on nije bio ni u takvom stanju stalno to teško uopće zamisliti i to je cilj takav i treba postati postati pun duha i bog duh mora u čovjeku boraviti neprestano hm? I, djelovati. i djelovati jer to su četiri takva Božje nastupa, četiri Božja lica koji mi Bogumili, da kažem, proučavamo, usvajamo, progledavamo na njih i gradimo odnosa sa svakim od njih. I ne samo izvan sebe, distantno, negdje na nebesima, što je normalno i to ima smisla i treba ipak činiti egzodus na nebo iz ovog zemaljskog stanja, tražiti Boga na visokom, visokom, na viskoj planini, još više od svetog jure na Biokovu. I više od Everesta tibetskoga, i još više od nekih stratosfera, Marsova, ovih zvijezda, još iznad, iznad, iznad njih, ići preko granice materijalnog svemira, vi znate da on negdje nekoliko milijardi svjetlosnih godina, od koliko svjetlo prođe tijekom godine, to neke strašne milijarde, milijarda kilometara, a takvih godina milijardi, nekoliko milijardi, od rub svemira mi možemo tek intelektualno izračunati, njega ne može ni jedna sprava to izračunati, da no, da, do, do, do kraja svemjera. Ali treba poći još dalje i tamo, tamo, tamo tražiti Boga originalnog, nepokvarenog, nemutnog, nepokrivenog talogom religioznih blasfemija i laži. Znači, čistog, regionalnog kakav on jest. Međutim, takvog istog Boga treba i u svome srcu otkopavati. No to znači treba ići opet toliko duboko u svoje srce kopati rudnik, bušit šahtu, toliko duboko. Apsolutno isto duboko, koliko ideš visoko na nebo, toliko moraš ići duboko u svoje srce. Nema ga na površini. Na površini leži pomješanost, pomješani Bog, Bog sa zubima džavla. On ima osmijeh. Ali kroz taj osmijeh vide se oštre zube. On raširi ruke za zagrljaj, ali u, čekiću, u džepu njemu čakija. On darežljiv i daje tebi, ali ne zaboravi zapisati u bilježnicu koliko si mu ostao dužan. I ne zaboraviti i podsjetiti na sve svoje dobre, e, dobre činove. Na te dobre čine e, da mu budeš zahvalan da, ono, do zadnjeg daha. Takav Bog. U njemu jeste crte Boga. Postoje. Ih ima. Ali, nažalost, ima i tih pomješanih. I treba ići duboko, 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 duboko u srce i tamo ga Tražiti i isto raditi ka prema srcu bližnjega. Ova površina u bližnjem je pomješana, ali tamo duboko duboko leži Bog. Ako imaš vole spoznati bližnjega i graditi sa bližnim odnosom, onda već moraš graditi odnos sa onim unutarnjim Bogom u čovjeku. On ne leži na površini. U, u bližnjem u bratu ima i Bog Otac, i Bog Majka, i Bog Djete, i Bog Duh. Sve tamo negdje na pučini. U sestri sve isto. Bog Otac, Bog Majka, Bog Djete, Bog Duh. Tamo duboko, duboko, duboko. No ako ti ne činiš napor, ne tražiš uvidjeti Boga na onoj nedostižnoj dubini, onda ti gradiš odnos sa pomiješanim čovjekom, gradiš na temelju svoje pomiješanosti i vi ostvarujete pomiješani odnos i postižete pomiješani rezultat, što se prenosi na vašu pomiješanu djecu i ta pomiješanost se gomila i širi svijetom iz generacije u generaciju. I to je sve vrlo jednostavno, tu nema nikakve komplikacije više, više matematike. Sve vrlo jednostavno. I s druge strane nije, nije, lako. Eto, što se tiče tog božjeg nastupa i tih Božjeg četvorstva, u tom četvorstvu mi se nalazimo, mi, mi se snalazimo, mi, mi boravimo u okviru tog četvorstva. Znači, Bog Otac jednako mora se očitati i u bratskom i u sestrinskom srcu. Možda u bratskom srcu je još jedan posto više nego u sestrinskom. Bog majka, Mora se na isti način očitati i u bratskom i u sestrinskom srcu, možda u sestrinskom plus 1%. U sestrinskom srcu, ženskom, u ženi, pojednako se projavljuju, očituju i bogotac, očevlik i majčinski lik sa jednim posto viška majke. I tek toliko se razlikuje muškarac od žene tek toliko, sa jednim posto u nekom idealnom svijetu, u nekom konačnom projektu bogocivilizacije, u neke božanskog projekta na zemlji, kako mi težimo, prema kojim mi težimo i kad će se ono stvariti, to mi ne znamo, ali mi smo baš čaknuti oko ostvarenja tog projekta. Mi već u njemu živimo i trudimo se u našim malim zajednicama graditi odnose po takvim principima. Da, prevladavajući svoju pomješanu prirodu, razumijući da neće to tako lako ići, ali svejedno imamo pravac i to radimo. E to što se tiče Boga. Sljedeća teza koju bih htio predložiti, kako se u nama, u našoj generaciji, moraju se povezati prošlost, sadašnjost i budućnost. I to u stvari nije toliko teško i nije komplicirano. Što, kako za nas, po čemu je aktualna prošlost za nas? Po velikanima, naši velikani kojih mi slavimo za nas nisu mrtvi oni su živiji od onih živih oni su pri, prisutniji od ovih koji su nam prvi na dohvat ruke naši velikani eufrozinija krist marija majka božja bodisatve budi i ostali veliki odabranici i svjetiljke mi ih slavimo i oni nama donose ono što s točke gledišta ovih uh, indoktriniranih historiografa pripada prošlosti oni sve uh, strpavaju u muzej arheoloških spomenika Bo da, bogomili, oni kaže, da, stečci. Kamen, stečak, mrtvo, imamo mi izložbu, imam ja knjigu, da, neke vrela tamo, da, bili su, a bili su tamo, da, bili su tamo, a gdje su sada? I jadnici, to jest ljudi su, nisu krivi pošto ne znaju drugačije, a lovi, poučeni, naučeni, koji na vrhu, piramide društva, društvo nažalost tako organizirano na taj piramidalni način i ovi na vrhu ili svjesno ili nesvjesno po znanju ili neznanju, ali onu prošlost odrežu kao nešto što je bilo i gotovo. Bilo i gotovo. Možemo to kao bajku, kao mit proučiti i zbog toga naša braća, naši bližni, ljudi blizu nas ne razumiju da postoje cijeli panteon nebesnika, nekadašnjih velikana koji su ovdje i sada, nigdje nisu otišli, nego prisutni i ne samo oni pojedinci, nego oni sa sobom donose svo bogatstvo u kojem su živjeli i koje su sa sobom sačuvali i umnožili. Francuski katari, balkanski bogumili, ruski kristovjerci, određene civilizacije američkih indijanaca. Bodhisatve, budistički neki prosvjetljenici sa istoka. Muhamedovi istinski nasljednici, sufijski mistici. Sve to je živo. Sve to je prisutno. I to je ona prošlost koja, je, koja se aktualizira danas. Sadašnjost, to opet, uh, vrlo relevantna stvar. Ono što uh, nam zatrpavaju glavu sa kreiranom sadašnošću. Politička agenda, neki društveni konflikti, neki umjetn, neke umjetne krize uh, u koje uključuju našu pažnju i mi živimo spojeni na njih. Dajmo energiju, mi razgovaramo o tome, mi sporimo o tome, svađamo se oko toga, što je možda tisuće milja od nas, tamo crnci nešto, Black Lives Matter, imaju svoju neku agendu neku svoje teze i mi, mi smo pripojeni tamo a ne shvaćamo da veći dio svih svjetskih zbivanja pogotovo ono što prođe filtere medija to je sve kreira nas kreira stvarnost kreirana sadašnjost i turizam i ne turizam i korona i ne korona to je sve fabricirana stvarnost, fabricirana sadašnjost u kojoj ne treba živjeti. Iz koje treba izaći i mora se otkriti sadašnjost ovdje i sada drugačija, božanska. I mi skoro na svakoj našoj molitvi, na svakom našem okupljanju ponavljamo tezu da Bog je ovdje i sada, ovdje i sada, ne jučer, ne sutra, nego ovdje i sada. Krist, gdje je krist? Crkva nam kaže, bio 2000 godina prije i doće na sudni dan. A gdje sada? Da, naša braća muslimani kažu, zadnji prorok bio Muhamed, sve je rečeno. Do Mahdija i opet drugog kristovog Živite po ovome. Po, po knjizi, da. A mi gažemo ne. I Kristi ovdje i sada, i svi velikani ovdje i sada, Bog ovdje i sada, i to je stvarnost, to je sadašnjost, koju mi tek moramo, u koju tek moramo ući, u njoj živit i u tu sadašnjost uvuću, uključiti one do kojih je nam stalo, poželjno i sve ostale. Koga možeš iščupat iz, iz, glupe Facebookove grupe i tih nekih rasprava i porazgovarat. Da joj stavi mobitel, znaš kako ono, izađu na, na piće, šestorica izvade mobiteli i... I možda pet riječi za dva sata su izrekli. Nisu tu. Oni su u nekoj kreiranoj sadašnosti. I to sad očito mi sad možemo promotriti na, na primjeru Instagrama, Facebooka, YouTubea, kako se, kako se kreira sadašnjost. Kako nam postavljaju se neke figure potpuno nerealne. I njihove priče su nerealne. I mi živimo u toj sadašnosti. onda dolazi budućnost šta je budućnost budućnost opet ona ovdje i sada ona opet ovdje i sada mi kažemo i ne kažemo nego u našim molitvama i našem trudbe, trudbeničkim pothvatima mi činimo prodor u budućnost koje još na zemlji nema i ne vidi se većina ljudi uopće ne mogu ni iskužiti a mi već prodor tamo u svijet na zemlji gdje on izgleda kao mnoštvo prekrasnih duhovnih zajednica gdje svak zna jedan drugog gdje su svi spojeni umreženi čvrsti pomažu jedan drugome gdje čovjek i priroda su u harmoniji spojeni. Među njima ima Boga i Bog sve to kao kruna oplemenjuje. Mi već tamo iz budućnosti učimo se razgovarati drugačijim jezikom, anđeovskim jezikom. Iz onog budućeg vremena koje će možda na zemlji nastati, možda nakon sto tisuća godina, kozna. zna, ali mi već tamo idemo. I to je moguće. I u stvari mi sada prošlost, sadašnjost i budućnost u određenom vremenskom prostoru spojili u jedan čvor. Taj prostor se zove inosvijet, inisvijet. Da u njega ući ne može svatko. Mnogi bi možda i htjeli, ali bez zlatnih ključeva sa kojim se odključavaju vratašca u taj svijet, vi ne možete tamo ući. A ta, taj ključ možeš dobiti samo od ključara. I taj ključar danas, ti ključevi su danas na zemlji dali na povjerenje jednom čovjeku. Zašto su ga odabrali on u ovako iskrenom povjerljivom razgovoru, kaže ja ne znam. Misterija zašto su mene odabrali. Ja kaže Zemaljski gledano ni po čemu ne zaslužujem to, ali odabrali i naravno to ključarstvo Izazvalo i velike progone, i hule, i, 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 i laži, i klevetu, i blačenje. Znači, sa tim zlatnim ključevima sa neba od zemlje došlo samo, samo nešto ružno. Pogotovo od onih koji zaključavaju vratašca ovog prekrasnog kino svijeta da, ti su religioznici, ključari, zli ključari koji samo zaključavaju. Ili kako je Frozinje govorila, svećenik ušao u oltar i objesio lokot na oltar. I niko više ne može ući, mistično ući u oltar. On znači, izgovorio molitvu i sa tom molitvom objesio lokot, ne znam, pomoli se za, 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 zdravlje, za zdravlje naših bližnjih. Tak? Pomoli se da svi razbole. On ga dozdi kalež, to, to kalež ne bude milosti, nego kalež, uh, sad neću, neću, čega, krvi, kako oni to kažu. On kaže, on te blagoslovi, jednako te proklinje. Tako je frazinje govorelo. Ima svećenici koji odključavaju, ima svećenici koji zaključavaju, većina ih zaključavaju. I od našem djedu Ivanu povjerili su ključevi odključavanja inog svijeta. I on ih prosljeđuje svojim vjernim sinovima i kćerima, nasljednicima, ko zaista spreman za druge čuvat ključ sa kojim odključava se ini svijet, u kojim se spajavaju prošlo sadašnje budućnost, nebo i zemlja, sva zbivanja koja su ikad bila i koje će tek doći gdje postoji mudrost i znanje i otkrivenja o prastarim vremenima i tek budućim uh, civilizacijama. Sve u tom inom svijetu. Gdje sva milost, sva mudrost, sva znanje, sva blagodat tamo u inom svijetu. I tamo treba boraviti, ali moraš imati te ključeve. I ako želiš pusti druge, moraš imati ključ. Za to ćeš naravno trpiti, za to će tebe uh, sam vrag sa, sam suparnik napadati, blatiti, udarati, raspinjati. To je već takva misija požrtvolna za druge. E, sad smo drugu tezu razradili, ako sam uspio, nekako prošlo sadašnjost i budućnost. Gdje divan? On gdje divan? Treća teza, je divan, mi smo rekli da proročka, proročki lanac, proročka objava se nastavlja, Bog nastavlja govoriti na zemlji. On nije sve rekao u četiri evanđelja, nije sve rekao u Kuranu, nije sve rekao u Gahavad Giti i ostalim svetim knjigama, on nije sve rekao. Nešto je rekao, ali i ono što je rekao, to su izvrnuli, pokri, dodali još nekih svojih opaska i daskali. da i nekih tamo ispravaka i nešto su imakle. Ta objava se nastavlja i osim toga ta objava u djedu Ivanu ona prima oblik ne samo riječi izgovorene ili zapisane riječi, nego još i mnogo drugih formi, jedna od kojih je glazba. Bog govori jezikom glazbe. I Mozart, i Beethoven, i Čajkovski, i Bach, i Haydn, i još neki drugi skladatelji su bili proroci. Oni su čuli Boga. Samo što Bog nima govorio jezikom glazbe. Ne jezikom teoloških konstrukcija. Nego jezikom akordi, tercija, nekih adažija, arpeđija, harmonija i ovih overtonova takvim jezikom njima govorio bog i takav jezik su oni retranslirali da samo što od njih su napravili kre, kreirali neku priču Mozart šta je mocart je ženkaroš opsjednut samo narcis Žena ga vara, on je sav u glazbi, on e, nije uredan, e, nije, nije ustrajan, e, baca se iz jedne krajnosti u drugu, sav je onako rasut. Izgori. 35 godina, sve potrošen i bačen u zajedničku jamu, još po priči njemu su ocikli glavu. Pospan vapnom. Nema ni zapisnika na tome groblju, to je groblje za, za beskućnike i siromašne. Mozart. A danas na fakultetima proučavaju Mozartove fekat. Danas Mozarta sviraju, sada uh, ako ti ne znaš svirat Mozarta, ti nisi glazbeni. To je ta neka biti božanska ljubav se Ona je besmitna. I, i ljubav, ali ne samo. Ne samo ljubav. I mudrost, i, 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 uputa, i otkrivenje, i oblikovanje. Znači, to je, to je jezik, to je baš uputa, to je dijel, bo, bo, bogodjelovanje samo u obliku muzike. I od naš djet na svu sreću ima taj dar. Dar čuti Boga koji govori ne samo teološkim konstrukcijama, što on zna i to zapisano u 150 njegovih svezaka, 20 od kojih je čisto objava, a ostalih su komentari, seminari, propovidi, razgovori, ali opet sve bazirano na objavu. To je kao objava obogačena još e, njegovim doprinosom i doprinosom onih koji su pored njega. A 20 svezaka konkretno po 900 stranica, to je objava neposredno. Osim toga, ono što on svira, prije toga on čuje, i kako on naglašava, ne, čuje, ne svira Mozarta po notama, nego svira ono što je čuo Mozart iz izvora iz kojega Mozart to čuo, a to je Bog. I on kad svira, on prenosi Boga preko dodira prstom klavijature. Je Evo, mi imamo priliku čuti Boga, otvoriti YouTube kanal. Naravno, to je sve nesavršeno i, i akustika nije idealna, nije to filharmonija i nisu mikrofoni idealni i naši e, ovi strojevi s kojima mi e, da baratamo, nažalost, nisu ide... I, I naše uho nije toko savršeno da to čuje i srce pogotovo, međutim, Bog govori i, i treba čuti, barem kap, kap, po kapi neka pada ta objava u naše srce i preko uh, glazbe, ali opet i preko molitve, i preko pogleda, i preko uh, razgovora, i preko poezije. Poezija je isto kodirana, šifrirana, objava da izbjegne ovih racionalnih naših ukidača. Jer mi kad čitamo rečenicu, čujemo riječ, odmah kod nas upali se neko tumačenje, definicija, neka konstrukcija, na temelju čega? Na temelju našeg školskog, fakultetskog obrazovanja, na temelju svih knjiga koje smo pročitali, na, na temelju kulturnog, kulturne pozadine u kojoj smo odrasli. I da se to izbjegne, uh, možda bolji način je poezija. Pošto za poeziju moraš isključiti raciju i moraš uključiti određen, drugačije i, i možda ne, možda ne dijel, dijela mozga i, i srce i racionalne neke percep, percep, perceptore. I to on, hvala Bogu, ima je divan. No takav bio i David, takav bio i Muhammed. Pogledajte, sve sve te knjige više manje imaju neku svoju poetsku, so poetski šmek. Hm? So Opjevavali, hmm? ali i čuli Boga i zapisivali ga u obliku nekom ob, neka vrst, neke vrste poezije. Koran, recimo, mnogi, kad, nu, Poslušajte, kad, kada kad čitaju, oni kao pjevaju i ima melodija. Da. Ili tam, Davidove psalme smo rekli već, Solomonove da priče ili Kristove parabole. To ima neka kodirana, metaforička forma. I to koristi naš djed danas e to što se tiče djeda ivana i sad možemo naravno za nas on je i put od, možemo za krista reći krist je za nas put i istina možemo i za našega djeda reći da je on za nas put i istina put u kakvom smislu ne u smislu što mi ga hvalimo i od toga imamo sreću nego mi gledamo kamo on ide i kako on ide? I mi idemo tim istim putem. On je prije nas. To je onaj, uh, onaj brod izveđivač koji na nepoznatom moru ide prvi. I osvjetljava u noći, u magli put i riskira na, na, naletiti na hridu neku i nasukati se na nešto. I on je prvi. A mi idemo za njim, nam je lakše. A istina, zato što ono što on govori, kako on živi, to je jedno isto. Znači, nema u tome e, dihotomije. Priča, znaš kako e, naša, ra, naša raja opravdava naše popove. Pa i on je čovjek. oni su ljudi. Dobro, kad on od, odjene svoj mantil, svoju, ja. <laughs> svoju halinu, on je svešteno lice. To lagano skine, ono, kafica, pivica, vinček neki, ono, ak treba može i na brod sa ženama, pa šta? I on je čovjek. Na kraju krajeva. A ono što on nas ukorava da živimo sveto, to, ima pravo, ono iz altara ukorava, to Bog nas ukorava. A što mi su, sutra dan s njim ćemo popiti koji višak Rakice, da. Pa super. Pa i on je čovjek. E, na svu sreću takve smo vidjeli i sad smo uvidjeli čovjeka kod kojih riječ se ne razilazi sa dijelom. I znamo što, što njemu to košta i ima on svoje uh, borbe i nije to lako. Ali drži se i nama nije lako i mi padamo i, i, i dižemo se i opet idemo. Zato što ispred nas ima i on i već oni koji prije nas krenuli na taj put i utabanili su stazu po kojoj nam je danas lakše ići. Oni su posjekli tu džunglu, imamo već puteljak neki. I hvala im i slava i našem djedu i svima našoj staroj braći, starim sestrama, našim ocima i majkama koji su ispred nas. Na puno lakše. Ali idemo ne samo za sebe, nego još uz put mi još tabanimo stazu, još širimo put za one koji će ići iza nas, jer ih će biti više. Ako svaki od nas se trudi, znači on trudi se još za onog tamo koji će doći i ih će biti više i više i više i više. Eto, mi, mi već na nas se polaže odgovornost biti put i istina za, za druge. Biti krist za druge. Biti krist za druge. Razumiješ, paralimjer? Biti krist za druge. To je velika odgovornost. Eto. I to je bogumilstvo. To je bogumilstvo. Sad, još jedan aspekt je katar, o, pardon, je praksa. Jer sve što smo sad rekli, to je do neke teorije. Sad, kako to u praksi postići? I od čega je počet? Naša praksa je bogata i široka. Ona to zaista ima mnogo i smjerova i podsmjerova. Ona je, ali što treba zapamtiti u našoj praksi? Prvo, ona je individualna. Znači, osim naših zajedničkih okupljenja, svaki ima svoju individualnu praksu koja samo njemu pomaže. Drugo, tu praksu treba u nekom po, povjerljivom dijalogu i razgovoru odrediti s onim od starijih braća i sestara kojih bira, kojega biraš ili koju biraš sebi za, za vodiča, za nekakvog mentora, da ne kažem, dušebrižnika. I s njim koregiraš, probaš više, manje, jedno, drugo, treću, Naj, nađeš eh, ono, što tebi paše, odgovara i što tebe zaista mijenja i to koristiš uz pratnju, mentorsku pratnju, u dobru, neku bratsku, sestrinsku pomoć e, sa strane. I počinje od katarze, pošto nam treba otkinut sav taj talog, civilizacijski talog kojega smo mi prepuni. Glava je zatrpana. Savjest je zatrpana. Sjećanje je zatrpano. Tijelo naše je zatrpano. Sve. Mi smo puni do grla. I to treba i sebe istresti. Kao ono, istresti stari tepih koji je ležao u, u apartmanu, tri godine prašnjevi treba ga iznijeti i tuč, i tuč, i tuč, i tuč, i tuč, i tuč. Tako treba svoju glavu tuč, svoju savjest tuč, svoje tijelo tuč, do izađe prašena iz njega. Osim katarze, treba malo iznoja. Ovo, Тут конкретно в нашому випадку очитує се преко зной. І одна така леп, лепа пракса кланяння, зноєшся на кланяння. Кланяш, кланяш, кланяш однако, со зноєм. Да, кад ідеш доле, ти іскаєш, кад ідеш горе, ти полетиш, полетиш, полетиш на небо, I opet dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore. Sto, dvijesto, petsto, tisuću, deset tisuća, sto tisuća puta treba da, naše, da se tijelo naše očisti, da iz njega izađe prašina, da iz njega izađe ona uh, ustajala, smradna, močvarna voda požude i svega ostaloga. Treba zaista stotine tisuća klanjanja. I onda ćeš ti biti Pravo pravo i prava keramika. Nemočvarna glina ona. Ko, koju, koju ona, ona masna koju pereš i pereš. Ko, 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 je sa sela, taj zna. Ko je bio na selu, taj zna ono. <laughs> u proljeće tamo ili u jesen sa čizma ne možeš oprati tu glinu, ono, pereš i pereš i pereš i pereš i pereš, ne možeš. To tako masno da, ono, a keramika je ista glina, samo bez one blatnjeve mutne vode. To je keramika, ona mora se isušiti, i mora se upeći opeć. Ono, taj opek, to je baš као онај фаянс, танки е кинеската керамика, порцуланта и када такнеш на звони одзвани. звање. Така мора бит човек. Бог нешто само такне и одма. А нас Бог так. Тако кажеш, хајде, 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 брат, брате, хајде, хајде. Бум бум, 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 бум. Так, то є От Так у нас анджелі. Кокома до доне мокре, влажне, масне глине. За za секунду полетить на другий край світа і так мора biti чоловік. У молитві принесе се на небо. У кайн. on spusti se na svoju posljednju dubinu i tam iskaje. On za sekunce se promijeni, treba, što treba? Treba u tuzlu, idem ja u tuzlu. Kad, evo, ruksak zgrabiš, ja sam već tamo u tuzli. Sutra dan u Kiotu, u Njorku, što god treba. Takav lagani, kopero. I to me pomaže klanjanje. Tu pomaže i ledena voda ili ledeno more pogotovo od prvog mjeseca sve do četvrtog mjeseca, četiri mjeseci, idealno za baš ono, za, čeličat kalemit svoj duh, baš ono, prekalivanje vatreno u moru. I kolo, kolo isto, kolo, ako u kolu se ne znoj, onda to nije kolo. Ali potresam išao sam malo tu na uvalu u Trstenik. Meni tri ili četiri puta dok sam išao, zvučale, zvučao turbo folk. Mali neki klinci na biciklama, jedan sa onim zvučnikom, vanjskim zvučnikom prikačenim i tamo je... Kudijem to? Tu neki dođe auto, isto mali, 19-18 godina, za volanom. Čim zaražena, zaražene glave. I od kolo, to nije, nije to turbo folk, nije cajka, nije rakija. Kolo je svetinja. To je najstariji, jedan od najstarijih praksi, najstarijih rituala. I on zaista ima veliki utjecaj. I naše kolo je posebno kolo trebaš ući. Prvo, moraš ipak odgovarati, moraju tebe pozvati u kolo. Onda u kolu svi smo spojeni. To ne, nije više individualizam. Ko je jači, ko je slabi, svi smo jedno. I svi moraju, moramo se spojiti, postati baš jedan, jedno tijelo. Jer ako smo rassinkronizirani, onda gotovo, to nije više kolo. Ono, odmah vidi se u kolu ko, ko, ko nije spoj, ko nije, nije ušao ono, kao konac u, u, u tepih, u čilin. I onda ono se zagrijava, zagrijava, zagrijava i naravno u kolu mora se slaviti slaviti Boga, slavi se, slavi se, slavi se, slavi se, slavi se. i ali kao vihor nas odnese. Naši preci, bogumili, mogli satima igrati kolo. Ponekad su na posebne kalendarske praznike se kupljali, to je obično na pri, u prirodi bilo. Uh, unutar se igra kolo tega ako pada kiša ili na ono, snijeg ili mečeva, ne znam šta. A prva prilika išlo se van. I mogli nekoliko dana redom, čak u neka preda kaže da i, i tjednima znači od, od jutra do mraka kolo, malo od more, malo stanu u neku, neki obrok mali i opet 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 kolo opet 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 kolo uh, oni bi nakon tih par dana uh, lebdjeli vi znate ono stanje kada mi dva dana u španjolskoj na kongresu u budemo u, u, kolu, još i slušamo propoviti i, i besjedu, ali opet puno toga kola ima, ti zaista ti, ti izlaziš poslije iz dvorane, ti, te, bi treba pet minuta ono, navigacije da, da, da shvatiš šta je sjever, šta je jug i, i gdje si uopće, šta je to i ko su, ko, ko su ova bića tu hodaju po kafićama, sjedu. Totalno i, i, izađeš negdje,

Uh, i njih su proganili. Proganili ono čak ono, do zatvora i, i ili lomaće. I svejedno oni su se okupljali i onda bi njihovo okupljenje bilo bi kao da je zadnji put. I onda bi oni ono, rađe da ja umrem u kolu, a onda moje tijelo možete nositi u zatvor, možete ga paliti, možete ga bosti. Meni je svejedno Ja ću ovdje u kolu ono se spržiti, izgorjeti. I to je bilo maksim, mak, maksimum srca, maksimum uh, uključenosti, maksimalno. I to trajalo ono, stvarno od jutra do, do mraka. понекад і ну, є, понеколіко дано. І зато їх церквена інституція і одреджене служби тражили овакві кучі, де се окуплювали села, і ну, немілосердно їх е, е, морали однако е, явно, ружно, hapsiti, strpati, da svi znaju, svi vide, svi se boje. Da, da, da se proširi strah. Često bi kazni, eh, cijelo selo ili okolinu, cijelu pokrajinu. Znači, niste vi prijavili, jer bio zakon kakav. Ako znaš za prijestup, znaš, dan danas, ako znaš za prijestup, a nisi ga prijavio, onda s... ti tre... se tretiraš kao sudionik. Da, i držali u strahu. Nije, naravno, ljudi nisu odmah popustili, ali sa vremenom morali popustiti i onda se pokorili i onda dolaze sad na te crkvene, crkvene okupljanja, već pokorne i bezvoljne, a izlaze još gore. Dođe bez snage, a ode skroz mrtav. Eto, ja sam sve rekao što sam htio reći. Uh, to je to.